Pozdrav svima. Znači, prošli put smo napravili, odnosno, ja sam postavio pitanje za sve nas, što tangenta govori o grafu funkcije? I kroz reverse engineering smo došli do nekoliko zanimljivih stvari i nadam se da ste shvatili o čemu se radi, da u biti derivacija koja je koeficijent smjera tangente govori je li funkcija raste ili pada na određenom intervalu, odnosno za određene x-e. I prošli smo kroz ove neke ključne korake. Znači, prvo treba odrediti derivaciju funkcije, zatim treba izjednačiti ju sa nulom, odrediti takozvane nul točke i dobit ćemo s time točke koje se zovu stacionarne, znači dobit će se s time ove ovdje točke. Zatim se ide u tablicu da se vidi doista rast i pad. Znači, to smo imali na ovome primjeru. Evo, ovdje ovaj primjer ću još jedan put iskoristiti jer ću danas i na njemu još dodati neke stvari. Jer današnji sat je u biti ekstremni funkcija. Znači, to je ono čime ćemo se baviti. Bavit ćemo se konkretno s ovim točkama S1, S2 i još s nekim posebnim točkama koje se možda pojave, ali doći ćemo do toga. Znači, u prvom koraku odradili smo derivaciju, u drugom koraku našli smo x argumente tih stacionarnih točaka, pa smo mogli onda odrediti koordinate tih točaka. U trećem koraku smo išli na tablicu gdje smo ispitivali što se događa sa derivacijom, znači kakva je derivacija, pa za te x-eve, odnosno argumente koje smo dobili u drugom koraku, negativnog je predznaka, pozitivnog je predznaka, negativnog je predznaka, a ti predznaci nam onda govore, znači, pošto to koeficijent smjera tangente, nam govori, aha, ako je negativan smjer, idemo prema dolje, ako je pozitivan smjer, tangente će ići prema gore, sad ovo je navodnicima, nije to žargonski govorim, nije to baš 100% matematički točno, ali evo, čisto dobimo te strelice da znamo kako izgleda graf. I ovo su tri koraka koje ćemo od sada pa nadalje svaki put raditi. Znači, za bilo koju funkciju koja vam se zada, odredite prvo derivaciju, odredite stacionarne točke i idete na tablicu. E sada, što se tiče stacionarnih točaka, one govore neke stvari o funkciji. Isto tako, znači nismo još gotovi sa opisivanjem funkcije i one su svojstvene i tako dalje, imaju neke pravilnosti. Sad, iskoristit ću ovaj primjer, znači možemo i vi si u bilježnici otvorite ovaj primjer koji smo bili radili, pa da nadopunimo te stvari sada sa ekstremima, odnosno stacionarnim točkama. Znači, stacionarne točke su točke u kojima se događa promjena. Događa se promjena rasta, odnosno pada. I to se tu doista vidi. Znači, to je specifično kod tih stacionarnih točaka. Znači, to je, ajmo reći njihova definicija onako u grubo. Na faksu, oni koji će ići na tehničke fakultete, tamo će onda učiti detaljno, ima tu još puno teorije koja se događa iza, ali za naše potrebe za sada je to. Znači, prije i poslije se mijenja se rast i pad. I to je bitno za to. Onda se to zove stacionarna točka i ima nekakve svoja zanimanja. E sad, postojeći još jedan uvjet, i to vam se trebalo dogoditi u šestom zadatku pod 3, da ste imali problema i niste mogli nacrtati, odnosno da niste znali točno što, barem skicirati. Pazite, mi smo imamo 3 koraka, ja sam vam rekao da ćemo imati još tih koraka i danas ćemo početi sa tim koracima isto ići dalje, pa ćemo onda biti možda lakše riješiti ovaj po 3, tako da taj po 3 će biti za zadaću još jedan put, ali doći ćemo do toga. Postoji situacija gdje se možda dogodi da u 2 trenutka raste pa onda pada ili tako nešto, to ćemo imati isto takve situacije, to su isto stacionarne točke, ali one nešto drugo opisuju. Nego ove ovakve situacije gdje doista se mijenja rast, pad, su stacionarne točke u kojima mi možemo odrediti i nazvati te točke specifično. Pa sad kad gledate samo, znači gledamo lokalno, gledamo što se događa oko stacionarne točke S1. Ne idem globalno gledati, neću gledati cijelu funkciju, jer ako idem sa cijelom funkcijom, onda tu stvari ne izgledaju baš tako. E sad, ako gledam samo oko ove točke, znači samo oko S1, evo ga, tu sam, što trebamo primijetiti, znači ako samo ovaj dio gledam, trebali bi vidjeti da je u ovoj situaciji ta stacionarna točka najniža pod navodnicima, odnosno u njoj se nalazi minimum. Sad, jedna bitna stvar kod ovoga je što je podatak minimuma? Ovo. Ovo je podatak minimuma. Evo, povezat ću s ovime. Okay? Znači da su ove 5/4 je najmanja vrijednost
koja u ovome dijelu, najmanja vrijednost koja u ovome dijelu poprima funkcija. Okay? Znači, sve ostale vrijednosti su veće od 5 četvrtina. I to je minimum. Najmanja, najniža, minimalna. E sada, ja ovdje govorim cijelo vrijeme lokalno. Zato sam zaokružio ovo. Pa je iz tog razloga ovaj minimum, barem za ovu funkciju, lokalni. Lokalni minimum. I to je bitno za osvijestiti. Znači, on je lokalni minimum. Ok. Ajmo pogledati što se događa lokalno za S2. Znači, ako napravim, samo se koncentriram ovdje. Pa sad S2 je najviša točka u ovome trenutku, znači ovome samo dijelu, i ona će iz tog razloga biti maksimum. Ok, tu se postiže maksimum, nije ona maksimum, ona je najviša točka, ali u njoj se postiže maksimum. Što je maksimum? Evo ga, vrijednost maksimuma funkcije, odnosno najveća vrijednost koju funkcija može poprimiti je ovih 117,25. Okay? To je ta najviša vrijednost koju ta funkcija može postići. Evo, ja ću to i dopisati ovdje. Ali opet smo u lokalnoj priči, jer krećem iz lokalnoga, pa ću poslije doći u globalno što se događa. U lokalnom smislu, pa ovo tu lokalni maksimum. Ok, e sad, ostaću još ovdje, ne idemo još u globalno. Ostajem u tome da sad povežemo sa tablicom, jer se to iz tablice treba vidjeti. Sad, pogledajte, idem od S1, znači ovdje će biti S1, ovo će biti S2. Sad, to nije točno 100%, znači ovo je argument od S1, ovo će biti argument od S2. Evo, čisto radi toga, ok? Pa zato da imamo. I što vidimo iz tablice? Pa prvo, znači mijenja se rast i pad. Prije toga je bio pad, pa nakon toga je rast. Što to znači? Ovdje je lokalni minimum, a ovdje smo dobili pad pa rast. Pad pa rast. I to bi bilo u svim drugim primjerima isto. Ako prvo vrijednosti funkcije se smanjuju, pa onda nakon toga vrijednosti funkcije rastu. U ovoj točki vrijednost funkcije je najmanja. Znači ovo je mali m. Tu je najmanja vrijednost i tu možemo vidjeti da će ovo biti minimum. U buduće, ovu stacionarnu točku nećemo zvati S1, nego ćemo nazvati malo m1. Pazite zašto sam nazvao malo m1, bi moglo biti više takih minimuma lokalnih negdje dalje. Budemo vidjeli sa nekim funkcijama kako će to biti. Najbolji primjer vam je sinus ili kosinus, najjednostavnije. On ima beskonačno mnogo tih minimuma i maksimuma. E sad, ali u ovoj drugoj točki, znači ovdje sad imamo rast, pa onda pad. Raste, pada, znači vrijednosti se povećavaju, došle su do neke najveće vrijednosti i nakon toga se smanjuju, odnosno padaju. Što to znači? Da smo tu dobili nekakav maksimum. E sad, ovo tu ne morate označavati inače. Ja sebi to volim napraviti, da odmah znam o čemu se radi. Da odmah znam da je ovo argument maksimuma, ovo je argument minimuma. Ok? I umjesto toga ćemo u buduće zvati ovo veliki M1. Veliki M, mali M. I svakoga ću imati sa svojim oznakama brojeva, znači krenem uvijek od 1, pa onda radim s time dalje. Evo, čisto da znate. I s time smo sada, pomoću trećeg koraka, znači još nisam išao dalje od njega, nego iz trećeg koraka možemo pročitati je li stacionarna točka lokalni minimum ili lokalni maksimum. I sad ovo je dobar primjer jer imamo jedno i drugo, pa je super stvar sa time. Ok, i tako određujemo ekstreme, znači preko trećeg koraka. Ne samo, znači u drugom koraku određujemo argumente stacionarnih točaka. To je drugi korak. U trećem koraku dalje ispitujemo ne samo tok funkcije, nego i minimum i maksimum, i odnosno je li stacionarna točka minimum ili maksimum i to lokalni. E sad, zašto ovdje pričam lokalno? Pa pogledajmo sad proširujemo priču na globalno. Okay? Idemo sada na sve. Idemo sve vidjeti što se događa. I sad kad gledam cijeli graf, pa je li ovaj lokalni minimum doista najmanja vrijednost koju funkcija može poprimiti za cijelu domenu, znači za sve x-eve? Pa nije, jer ako pogledam na primjer za neki x tamo desno, na primjer za uzmemo li milijun za x, pa dobit ću da je vrijednost funkcije negdje neki minus,
ne znam, milijardu, trilijardu, nije bitno, ali dobit ću neku negativnu vrijednost. A mi smo dobili za lokalni minimum da je 5/4. A dobili smo poslije, znači dobijemo poslije, da postoje neke vrijednosti koje su manje od 5/4. Iz tog razloga je ovo samo lokalni minimum. Na isti način možemo gledati i za maksimum, da on samo lokalni maksimum, jer za neke minus 1000x, na primjer, će vrijednost funkcije biti možda 1000, 2000, 3000, a mi smo dobili da je lokalni maksimum 117,25, što nije nešto veliki broj. Iz tog razloga su ovo lokalni minimum maksimum, oni iz tog razloga nisu i u isto vrijeme globalni, nego su samo lokalni. Okay? E sad, pitanje je dalje, znači možemo li gledati, postoji li globalni maksimum? Znači nekakav globalni max i min. Znači postoje li globalni? Pa kod funkcija općenito postoje i globalni minimum i maksimum. I doći ćemo do primjera toga, naravno. Proći ću vam i take, da pokazat ću vam i take primjere. Ne morate se brinuti, ali ostajem sada u ovoj sferi ovoga konkretnog primjera. Pa u ovome ne možemo odrediti maksimalnu vrijednost. Jer globalno, znači to gledam za sve moguće argumente, koja je najveća vrijednost funkcije. Nema je, jer, mislim, nema je. Beskonačno je velika. I beskonačno velik broj, odnosno beskonačnost, nije konkretan broj. Okay? To je ono pojam što smo radili bili sa limesima, da dvije beskonačnosti ne moraju biti iste i tako dalje. I tako, ono sve što smo imali. I imamo i onaj jedan video, to ću vam poslati još jedan put. Neki od vas ste mi ga bili poslali sa baš problem beskonačnog hotela, odnosno hotela sa beskonačno mnogo soba. Odličan primjer te beskonačnosti, koliko ona nešto nama nepojmljivo i apstraktno, i dan danas i sad moja generacija i stariji ljudi od mene imaju neki problema sa beskonačnosti. Naravno da će to biti vama isto, ali da se vratim u kontekst ovoga, maksimum i minimum treba biti konkretan broj, kao što su na primjer 5/4 ili 117/25, ali samo zato što sam dobio ove konkretne brojeve. Ali ne znači da su oni globalni. Jer na globalnoj razini mi dobijemo sigurno za nekakav minus 100x, ćemo dobiti nekakav f od x koji je 50-60, na primjer, koji je veći od ovog lokalnog maksimuma. Iz tog razloga u ovome primjeru nema niti lokalnog minimuma, nema niti lokalnog maksimuma, što ne znači da općenito ne mora biti. To ćemo vidjeti primjera kada ima. E sad, to je priča sa ekstremima koje onda ima. Znači, to su ekstremi. Znači, minimum i maksimum su ti ekstremi. Oni su nekakvi ekstremi, lokalno možemo gledati globalno i tako dalje. I sad, nije ovo prvi put da ste se vi susreli sa ekstremima, čisto ovako da znate. E sad, da vam odmah dam primjer jednog minimuma da imate, ali neću dati na konkretnoj funkciji, nego ovako skica na ovome, pa da možemo to odnosno uzet ću novi papir. Evo, da imate primjer toga da znate o čemu se radi. Znači, grafički ću vam samo pokazati, jer mi je to sada brže i efikasnije, a ako hoćete i računski, onda uzmete neku takvu funkciju, pa prođete kroz prva tri koraka i vidjet ćete da to je to. E sad, evo, primjer toga vam je parabola. Evo ga, imamo parabolu. Okay? Neka ovdje tijeme, znači to je specifična točka, znači nije ovo prvi put da smo se mi susreli niti sa stacionarnim točkama, niti sa minimumom i maksimumom kao ekstremom. Znači to nam nije prvi put da baratamo sa time. Dapače, mi smo to radili već u drugome srednje smo radili sa ovime, odnosno konkretno radili se to i u prvome srednje sa apsolutnom vrijednosti. Znači kad imate onaj V, u samome vrhu, ajmo to tako reći, tog grafa, se pojavljuje ta stacionarna točka. Kod parabole i kvadratne funkcije, prvi put da smo mi imenovali tu točku specifično i da smo nazvali tijeme, i onda smo mi govorili minimum i maksimum, već smo onda govorili o tome. Sada u četvrtom srednje ćemo moći onda općenito to navesti. Sad, gledamo li ovaj graf? Prije toga vrijednosti se smanjuju, nakon te točke te vrijednosti funkcije rastu. Znači za argumente će ovo će biti x0, ovo će biti y0. To su koordinate od tijemena. Čisto da i to imamo. E sad, što je, znači x0 je argument. On je, znači za taj x će vrijednost funkcije konkretno biti y0.
E sad, kakav je taj y0? Znači, mogu ovo zapisati, f od x0 je y0, čisto da imamo, okay? Sad, što je ta točka? Ta točka je sigurno stacionarna, jer imamo nekakve promjene rasta pada ili nekako se nešto se dogodilo, odnosno neka promjena se događa prije i poslije. Biće još nekakvih vrsta promjena, ovo je sad najosnovnija vrsta promjene, bit će još jedna vrsta, to ćemo napraviti još. I što je tu? Y0 je barem, ako gledam lokalno, znači ako se samo ovdje koncentriram, samo ovdje, je barem lokalni minimum. Barem je lokalni minimum. Znači, to je ideja, zašto vam hoću dati ovaj primjer? Da znate od kud krećemo uvijek. Koji krećemo lokalno, pa se proširimo na globalnu priču. Znači, lokalno gledam malo, pa provjerim što se događa šire od toga. Ok, znači, barem je lokalni minimum. Što znači da sve vrijednosti funkcije su u ovome lokalnom dijelu veće, znači, nalaze se negdje iznad y na nula. Ok? E sada, idemo u globalnu priču, proširujem se dalje. Hoće li biti u jednom trenutku za bilo koji argument x, koje god da uzmem na x osi, znači minus 100, plus 100, minus milijardu, plus milijardu, hoću li dobiti vrijednost koja je manja od lokalnog minimuma? Jer me to zanima, jer ako ona postoji, onda bi ta nova vrijednost mogla biti globalno minimum. Ali kad gledate ovako, vidjet ćete da takva vrijednost ne postoji. Odnosno, sve vrijednosti funkcije će biti negdje gore. Znači, negdje ovdje će biti. Evo, negdje gore i idu u pozitivnom smjeru, kako god da gledamo, i neće sigurno biti manje od y0. Znači, nigdje dolje se neće pojaviti. Što znači da je u ovoj točki ne samo lokalni minimum, nego i globalni. Okay. I tako to možemo provjeriti. Evo, to je ideja sa time, jedan način provjeriti, jedan jednostavan način onako opipavanja. U matematici postoji i algebarski način dolaska do toga, budem vam pokazao s vremenom i neke od tih metoda. Za sada idemo onako intuitivno, nećemo se zamarati hardcore. On je globalni minimum. E sad, pitanje drugo je, postoji li ovdje lokalni maksimum, a i onda i globalni maksimum? Ne postoji, jer idemo u beskonačnost i onda nemamo niti lokalnog maksimuma, niti lokalnog, odnosno globalnog maksimuma. I u ovoj situaciji su globalni i lokalni jedno te isto. Evo, može se i to dogoditi, tako da imate i primjer sa time. Evo, znači to je malo priča sad. Hoćete li primjer sa maksimumom? Pa, vrlo jednostavno. Parabola koja je okrenuta prema dolje. Tada će time biti maksimum. Evo, čisto da imate to. Ako hoćete ponavljanje minimuma i lokalnih minimuma i maksimuma i da su nisu oni samo lokalni, nego da su onda i oni globalni u istom trenutku, vam je najbolje sinusoida. Evo, jedna sinusoida. Ok, koja, ovo mogu reći, običan može biti sinus x. I sad što se događa? Znači, s gornje strane ovo bi bio jedan lokalni maksimum, pa drugi lokalni maksimum, pa treći lokalni maksimum. Znači, ovo je, mogu reći, na primjer, da je m1, m2, m3, a dolje, s donje strane, će biti minimumi. Mali m1, mali m2 i tako dalje. U ovome trenutku ovo su lokalni maksimumi, dolje će biti lokalni minimumi, ali nisu oni samo lokalni, oni su i globalni. Jer nijednom trenutku neće moći ta funkcija puknuti izvan svoje slike sada. Slike koja je, ako je običan sinus x, ovo je 1, ovo je minus 1. Znači, ovo je najveća vrijednost koju funkcija može poprimiti, ovo je najmanja vrijednost koju funkcija može poprimiti i ne može ići izvan toga. Pa evo, znači, ovo je minus 1 je lokalni minimum, u 1 je lokalni, za vrijednost 1 je lokalni maksimum, ali u isto vrijeme minus 1 i 1 su globalne minimum i maksimum, u smislu toga da funkcija nikada neće preći preko 1 i nikada neće biti manja od minus 1 vrijednost funkcije. Evo. Tako da, tu su malo primjeri sa time. Čisto ovako da imamo, da se malo maknemo iz ovoga ovdje. Evo, znači da idemo vidjeti što se događa u širem spektru. Ok, s time smo riješili ekstreme funkcije, odnosno minimum i maksimum, ali to nije kraj priče. To nije kraj priče jer
S time smo samo riješili dva tipa točaka koje se mogu pojaviti na grafu. Postoji još jedan tip točke koja je vrlo zeznuta, a pojavila se i u primjerima do sada, samo što ja nju nisam komentirao previše, a to je točka infleksije, odnosno točke infleksije. Točka infleksija. E sad, zašto je to bitno? Samo sekunda da otvorim primjer iz udžbenika koji vam je bio za zadaću, ovaj 6.3, jer se u njemu događa, ako se ne varam, baš to. Samo sekunda. Ja se ispričavam, zatvorio mi se bio udžbenik, pa... Evo ga. I sad mi se ugasilo i računalo. A, treba mi. Dobro, znači za to mogu vrijeme napisati 6 pod 3. Znači, uzet ću taj zadatak pod 3, zapisat ću funkciju. F od x je jednako x na treću minus x na kvadrat i plus x. I trebamo odrediti stacionarne točke, trebamo odrediti minimum i maksimum, trebamo sve što možemo i na kraju, ako ikako može, da i nacrtamo funkciju. E sad, možemo ići po koracima. Znači, prvi korak je, ajmo odrediti derivaciju. Znači, to bi nam mogla biti prva stvar. F derivirano od x će biti 3x na kvadrat minus 2x i još plus 1. Evo, dobili smo kvadratnu funkciju kao derivaciju. Dobro, sljedeći korak je da vidimo, da izjednačimo derivaciju sa nulom, pa vidimo koje su takozvane nultočke derivacije. Pa ajmo to napraviti. Znači, drugi korak. Znači, f derivirano od x je jednako 0, odnosno 3x na kvadrat minus 2x minus 1 jednako je 0. Puknemo to sve u kalkulator, pa ću to napraviti i ja. Hajde da budemo brži. Znači, 3 minus 2 i minus 1. I dobit ćemo da je x1 jednako 1, a x2 da je jednako minus 1 trećina. Znači, dobili smo sada ovo. E sad, ovo su još ok stvari. Znači, ovaj zadatak nije toliko strašan, ali ću sad na njemu pokazati nešto. Samo sekundu, sad mi je upadalo se sve, x na treću, minus x na kvadrat i još plus x. Ok, čisto da... pardon, ovdje je plus 1, hop. E, znam da sam tu nešto fulao, ja se ispričavam, moram popraviti. Dogodi se i meni, 3 minus i plus 1. E, to, da. Znači, dobili smo 1 minus korijen iz 2i kroz 3 i 1 plus korijen iz 2i kroz 3. E, to, dobili smo da ne postoji stacionarna točka. Znači, dobili smo da nemamo nijakav argument u kojemu je stacionarna točka. E sad, to ne znači da ona ne postoji. Sad, pazite, znači, ako idem na treći korak, znači, što mi sad ovo tu dalje gleda? Znači, u trećem koraku bi trebalo napraviti tablicu, ali sad nemam argument za iskoristiti, nemam ga kao takoga. I što sada? Znači, idemo kao... To sad, znači ovo bi bila x os, nemam nikakav broj. E sada, kad biste nacrtali 3x na kvadrat minus 2x plus 1. Ok, dobili ste da ta parabola vam ide, izgleda ovako, odnosno kao da je iznad x os, znači ovo je x os. Ok, znači ona izgleda gore,
pozitivno je orijentirana jer je plus 3 uz x na kvadrat. Ja se ispričavam što ovako malo kombiniram stvari, tu mi je i udžbenik, evo vidite ga ovdje, imam puno toga od jedan put i želim iskombinirati sve da vam slučajno ne bi nešto rekao krivo. Evo sad sam tu bio slučajno fulo, trebalo biti plus 1, a ne minus 1. Bilo bi super da je minus 1, jer bi dobili normalno. I što to znači? To znači da su vrijednosti funkcije, znači f derivirano od x, su uvijek pozitivne. Znači za cijelu domenu, sve su pozitivne. Što to znači? To znači da graf od f raste za cijeli f. Znači, znači f je rastući za x element f. Ok? E sad ću vam dati kako izgleda u biti ova funkcija. Sad ću vam to nacrtati. Ja nacrtat ću ovdje gore. Ovo je naravno skica. I oni od vas koji imaju GeoGebru mogu GeoGebri to puno ljepše napraviti da vide točno kako izgleda. I ona će vam izgledati otprilike ovako. Evo, ovako će izgledati. Ovo ide dolje. Tako izgleda graf. E sad, pitanje kod nekih od vas. Znači, postoji razlog zašto sam zadao ovaj zadatak. I moram reći, evo sad otvoreno govorim, moram reći da sam razočaran sa većinom od vas. Prva stvar je da svi se borite za svoje ocjene, svi hoćete biti 5.0 i naravno ono, kada je test 100% petica u nekim od razreda, to govori više o vama nego o meni. Ja sam vas upozorio na to sve i to je sve vidljivo i moram reći da je žalosno da je to. Sve su vama ocjene, vama su sve ocjene, a najmanje toga da nešto konkretno naučite neki od vas. Ok, da se vratim na ovo. Zašto sam razočaran sa ovime? Zato što dobio sam samo od dio od vas što se ovdje događa. I zašto ovo tu nije, zašto mi ne možemo nacrtati. I neki su vas pitali, je li pravac to sve? Kako to izgleda? I tako dalje. I ja sam očekivao ta pitanja od više od vas, jer to je onda način da i mi komuniciramo i pitamo se stvari i komentiramo sve. I naravno ovo nije namijenjeno za one koji su mi se bili javili. Ali eto, bitno je samo prepisivati, bitno je dobiti P5, a ništa ne znate. Eto, to je ideja. I to vam govori kao neko ko nije prolazio sa 5 u srednjoj školi, jer meni nisu ocjene bile bitne. Meni je bilo bitno da ja nešto naučim u tome svemu. I vjerujte mi da ja sa svojim nekim dvojkama iz svojih predmeta znam puno više nego neki koji su imali 5. Neću komentirati kako je to sada sa vama, nisam vaša generacija. Ali to je tako. I eto, i još jedna stvar vezana za to. Iskreno, onda ne vidim isplati li se uopće moj trud za ovo sve. Evo, to je isto moja digresija. Jer ako ja ovo radim za 5 ljudi, meni je drago da radim to za 5 ljudi barem, s kojima mogu raditi, ali to je namijenjeno bilo svima vama, a neki od vas, naravno, to vas boli briga. A to što ja moram raditi više od 8 sati i pečati se sa svime time, da ispadne to kako spada koliko toliko i da pokušate nešto shvatiti, evo, pogotovo sad jedva dočekali da to, neki od vas da to nije u maturi, sad šta, do kraja školskog nećete blejat samo i pogledat 5 minuta svakog videa i dobro je. Eto, to nije, za to se ne ide u školu, za to se stvarno ne ide u školu. Oni koji od vas rade svaka čast, oni koji od vas ne rade, eto, probao sam vas dobiti sa TED Talkovima malo da vidite neke stvari sa strane i da možda nekome se otkrije da matematika nije stvarno bauk, ali u ovom trenutku za one od vas kojima matematika je dalje bauk, to je čisto na vama. Čisto na vama. Evo, ne znam šta vam više kažem. Jer, ovaj 6x3 sam namjerno bio zadao, jer sam ga bio riješio prije toga, samostalno, grafički isto tako, i pojavi se, to je jedan primjer zadatka gdje se ne dobije stacionarne točke. I kad vidite grafički, isto tako vidite da nema nikakvog lokalnog minimuma maksimuma, a nema niti globalnog minimuma maksimuma, jer evo, jednostavno ih nema, vidite iz grafa da toga neće biti. Sad pojavlja se dalje pitanje, što onda, što mi ostaje i zašto graf izgleda ovako, da ipak ima nekakav kao pregib u tome svemu. I tu dolazi točka infleksije. Tu dolazi u igru točka infleksije koja se nalazi negdje ovdje. Evo, ovdje će se ona napraviti. I što ta točka infleksije radi? I što ona govori o grafu? Znači, prvo i osnovno, prije toga i poslije toga graf raste. Ništa se ne mijenja, sve je okej.
što se tiče rasta ili pada. E, ali kako raste? To je taj drugi dio kojeg moramo osvijestiti. Kako raste? Da ne raste random, okay? Nego da imamo jednu posebnost kako raste. I to se zove konkavno i konveksni rast. Konkavni ili konveksni rast. Ja tako to ne volim govoriti, dosta je zbunjujuće, jer je suprotno od onoga što je u fizici. U fizici je konkavno jedno, u matematici konkavno je nešto drugo. Nego ja onda gledam je li ubrzava ili usporava taj rast. Ovako gledajući, on usporava. Znači oni kao išto je brzo, ali sve sporije, a nakon toga on najedanput opet počne ubrzavati i kao sve brže raste. Najbolje mi je to usporediti sa eksponencijalnom funkcijom. Znači, eksponencijalna funkcija kao ono ide sporo i najedanput počne ubrzavati. Znači, ona u biti i ovdje ubrzava, ali, znači, baš ubrzava. Dok, kad bi imali ovakvu jednu situaciju, znači ovo je logaritamska funkcija, mogla biti logaritmska, ona raste, ali ona sve sporije raste. Znači, sve manja ta promjena kako idemo dalje za x. Znači, uvijek idemo x, idemo desno, pa je sve manja ta promjena. I onda ona, možemo reći kao usporava. Nije ubrzani rast. E sad, znači, prije toga, znači, to je ta druga promjena. Znači, ta stacionarna točka govori prije mene je bio jedan način ubrzavanja, nakon toga je neki drugi način ubrzavanja, ajmo to tako reći. I to vrijedi i kada padamo, znači kad pada sve brže, sve, znači imamo sve sporije pada, znači ovako bi bilo da sve sporije pada, ili možemo ovako gledati da sve brže pada, znači ono naglo jedanput počne padati. I dođemo do neke vrijednosti, znači to bi bilo kao brzina rasta ili pada. I to je po mom mišljenju jedna točnija definicija toga svega. Sada, kako doći do te stacionarne točke? Pa, ništa. Idemo derivirati dalje. Znači, četvrti korak. Dodajemo sada nešto novo. Četvrti korak. Idemo derivirati dalje. Idemo odrediti drugu derivaciju. Zašto? Sad je malo već teže objasniti čemu se ovdje dalje radi, ali ideja je, znači, možemo derivirati dalje u svakoj situaciji i možemo se igrati sa time. Pa ajmo, imate tome u udžbeniku dosta, pa možete se malo pročitati za one koje zanima, onih pet koje to zanima sve. F dvostruko je derivirano od x, znači idemo njega odrediti, da vidimo šta se događa. Ok, imam već prvu derivaciju, pa sad u biti deriviram 3x na kvadrat minus 2x plus 1 i dobit ćemo 6x minus 2. Ok, dobili smo ovo. Dobro, i sad idemo odrediti još, znači peti korak, možemo ga nazvati peti korak. Ponavljam ove korake, kao i ovo. Idemo odrediti f derivirano od x da je jednako 0, odnosno 6x minus 2 je jednako 0, odnosno x je jednako 1/3, ako se ne varam. Evo ga. Znači, dobili smo sad smo dobili nekakav x. Dobili smo ga. I ako ćete bolje gledati, taj x 1/3 će vam biti ova ovdje. Evo ga, tu vam je ta 1/3. Evo ga, tu je ta 1/3. I sada, znači, ono što je, znači sada pomoću druge derivacije, kada izjednačim ju sa nulom, dobili smo točku infleksije. Dobili smo argument točke infleksije. I ovo je doista bitno. Znači, ovaj korak je, znači ovo je sad, tu si možemo nadopisati u koracima, da je ovo tu točka infleksije. Ok? E sad, što nam je još ostalo u tome svemu? Ostalo nam je još šesti korak. Šesti korak u tome svemu. Znači, idem, kopiram ovo. Evo, radim ovo dva puta. Samo što prvo sam radio sa prvom derivacijom, sada radim sa drugom derivacijom. Znači, idem u tablicu, gdje ću sada gledati novo stanje. Znači, sad gledam stacionarnu točku. Stacionarna točka će biti, odnosno ta točka infleksije, ispričavam se, 1/3. Gledam što se događa prije nje, što se događa posljednje, ali za drugu derivaciju. To mi je prvo. Imam još jedan redak, ali doći ću do toga. Znači, što se događa sa vrijednostima funkcije
druge derivacije prije jedne trećine. Ako uzmem, na primjer, jednu, ako uzmem nulu, znači ona mi se nalazi s lijeve strane, uzmem li nulu ovdje, znači tu mi je negdje nula, uvrstim ju ovdje, znači 6 puta 0 minus 2 je negativno. Opa, jer ćemo dobiti sveukupno da je minus 2. Mislim, vi to možete i grafički napraviti, jer ovo bi bio graf druge derivacije. Evo, ovo je druga derivacija, njezin graf, ok? Ovo je njezin graf. I on izgleda ovako, otprilike, pravac, crtanje pravca. A nakon toga, znači uzmemo neku pozitivnu vrijednost nakon jedne trećine, na primjer uzmemo li broj 1, 6 puta 1 je 6, minus 2 je 4, dobili smo pozitivnu vrijednost, pa je plus. Znači, opet radimo to. E sada, što druga derivacija govori o rastu ili padu? Znači, graf od originalne funkcije, znači od početka, nam je, e sada, to je ono što je bitno. Graf od f, ako je minus, je najbolje vezano uz parabolu. Tako se označavamo stvari, jer ovako krenuta parabola je ona koja kao daje nekakav sliku ubrzanja. Ovako krenuta parabola daje sliku opet usporavanja, ajmo to tako reći. Objasnit ću malo poslije. Znači, ako je minus, pitamo se kod za kvadratnu funkciju, okrenuta je parabola ovako. Ako je plus, okrenuta je ovako. Znači, to je ono vezano za parabolu. Znači, možemo se gledati kod ovo tu, onaj koeficijent uz x, negativan, pozitivan, pa možemo ići sa time, čisto da imate. E sad, zašto je to bitno? Zašto je to bitno? Znači, idemo sa x na lijevo, na desno, ok? Ovaj ovdje dio je ovo. Izgleda tako. Nakon toga, ovaj desni dio izgleda ovako. I to je ideja sa time. Znači, prije ove točke je ovaj lijevi dio. Nakon ove točke je ovaj desni dio. Usporava, ubrzava. Usporava, ubrzava, ali raste kontinuirano. Raste kontinuirano. I s time smo dobili sada i priču sa stacionarnom točkom. Što znači da za crtanje grafa idemo 6 koraka. Prva tri koraka, prva derivacija, druga tri koraka, znači uključujući ovo, je druga derivacija. Prva derivacija nam daje stacionarne točke, ako postoje. Druga derivacija nam govori o točkama infleksije i brzini. Znači, sad još jedan put da ponovimo sve. Znači, prva derivacija su stacionarne točke, rast i pad. Znači, to nam govori prva derivacija. Druga derivacija će nam govoriti o točke infleksije i brzina rasta, odnosno pada. I sad smo skoro došli do kraja ovoga svega sa crtanjem. Već sljedeći tjedan ćemo moći crtati grafove funkcija normalno, s obzirom na ovo sve. Jer ja sam ovdje vama sad nacrtao sve, ali da vam to nisam dao, znači uzmete jednu trećinu, odredite i y onda, znači y odredite, sad da neću jer nemam još puno vremena na videu, odredite y i tu imate ovu točku, raste u svakom slučaju, znači ovako je okrenut graf, znači sigurno ide u ovome smjeru, ajmo to tako reći, i po drugoj derivaciji usporava, ubrzava. Usporava, ubrzava. Imate već skicu. Ovo još nije 100% dobra skica, postoje još neki koraci koje možda možemo napraviti, ali to je ideja sa time kako možete crtati graf bilo kakve funkcije dalje. Evo, znači, prva derivacija su, da još na ponavljam, stacionarne točke, rast i pad, druga derivacija nam dalje govori o točkama infleksije i usporavanju i ubrzavanju grafa, odnosno rasta funkcije ili pada funkcije. E sad, ono što bih vas ja molio za domaću zadaću je da ovo sada proširite i na zadatak koji smo bili riješili prošli put, ovaj 6.5.2. Jer i tu bi se mogla naći točka infleksije. Konkretno točka infleksije bi se ovdje mogla negdje naći. Okay? Pa dajte prvo napravite to da vidite gdje se ona nalazi. Znači, proširite sa time. Provjerite je li u 6.5.1 se to nalazi. I još riješite za kraj riješite još 6.4. Sa svime ovime sada novime. Ok?
Okay? Znači da prođemo prvu derivaciju, prođemo drugu derivaciju, probamo to nacrtati. I javite mi se sa pitanjima i nemojte više to raditi što je, jer evo, stvarno ja gubim motivaciju onda za isto za rad, jer kome radim? Za tih pet ljudi, svaka čast tih pet ljudi, vrijedni ste toga svega, ali trebalo bi vas biti preko 60 u tome svemu, okay? Jer vas imam dovoljno. Zadnja stvar je, jer sam dobio nekoliko pitanja, šta je zadnji test? Zadnji test je kao projektni zadatak. I to što napod sad napominjem, projektni zadatak u kojem vi ćete napraviti funkciju, ja ću vam dati parametre određene, vi onda napravite funkciju, prođete kroz sve ove korake i nacrtate tu funkciju. I to vam je projektni zadatak za kraj matematike, što znači da postoji još jedna ocjena koja se vrednuje, koja će biti kao usmeno ocjenjivanje, jer to je projektni zadatak i trebate naučiti ovo raditi, trebate naučiti prolaziti ovo i to će biti za sve bez obzira kakvu ocjenu imate. Ima li 5-0 ili ima li 2 ili 1. Svi morate ovo proći i ovo napraviti. Pod obavezom za kraj. Kada će to biti, ja ću vam, ja ću vam naravno sve reći na vrijeme. Imat ćete period.